Evo, povratak s kampovanja, Deveselja. Evo, tu sam na Grlici, evo, još uvijek ovdje duva oljuni vjetar, malo je na Deveselju, malo je tiše. Evo, predivan pogled na Bokotorski dan, predivno plavetnilo mora. Evo, nosi vjetar, ljudi razbija. Predivna noć na Deveselju, oluri vjetar koji duva cijele noći. Mislim da će mi opuva ovaj šator, ali držao je ko kamen. Mogu je zanimalo, ovdje baš nije vrućina što bi za ovo doba godine već počelo da bude u ovu uru, da bude jako stvarno.